blagoslovili krsni zvenac. Vratili smo na ulaz za naših crkava blagoslovljenu vodu. Pokušajmo proći sa sviješću na dobre, kako bismo mogli dosljedno sudjelovati u ovom uskrsnom eucharističkom slavlju. Hvala duši i divan, da tebi u čista srca prilazimo i primamo tvoje spasenje. Kojeg je poduzela katolička crkva predvođena papom Franjom.